Pa iskreno falilo mi je okupljanje prezentacije. Nažalost potrajalo je to jako dugo, čak deset mjeseci. Ali evo, ispred nas su sad dvije jako dobre utakmice i veselim se tome. Pa sigurno da nije isto naravno, ali mislim da smo svi kroz ovih, koliko je to već, pola godine svjesni ove cjelokupne situacije i nama nogometašima na ipak na kraju krajeva naj, najveća sreća što možemo igrati nogomet u ovoj situaciji i naravno falit će nam naši navijači koji barem meni svaku utakmicu koju sam igrao za hrvatsku su mi bili veliki vjetar u leđa davali su mi uvijek e, puno samopouzdanja ali znam da, ćemo, da će svi naši navijači svejedno biti uz nas pratiti nas uz male ekrane pa da, naravno radi se o aktualnim svjetskim prvacima i europskim. Vjerojatno nije moglo teže ili gore od toga, ali mislim da u prvom planu će biti naša igra da se mi pokažemo što bolje svjetlu i onda rezultat naravno priželjkujemo pozitivno. Pa naravno da jesam jer to bi mi sigurno bilo ostvarenje bi sna zabiti gol za reprezentaciju, ali naravno smiren sam, čekam taj trenutak. Mislim da je to uvijek samo nagrada za, za dobru igru, za trud i siguran sam da će taj trenutak doći. Pa naravno da će se pokušati nametnuti. E, e, također ovisi će o našoj taktik, taktici koju ćemo izabrati toga dana. Mislim da se radi o kao što smo već konstatirali možda djema top pet ekipama u europi pa tako i u svijetu i sigurno da protiv takvih ekipa i takvih igrača neće biti lako ali mislim da mi kao momčad ako budemo kompaktni ako budemo pravovremeni ako budemo opasni prema naprijed da možemo jednoj i, i drugoj reprezentaciji zaprijetiti pa moj status u klubu je odličan međutim ja mislim da bi na neki način iskorak u karijeri možda bio prilazak u drugi klub, ali sve je otvoreno, ja sa ljudima iz kluba imam jako otvoren odnos i izabrat ćemo ja u suradnji s njima ono što je najbolje za mene i vidjet ćemo.